lepo, došli smo slušati malo muziku i sretna nova. Prelijepo, odlično nakićeno, dobra atmosfera, svi veseli. Kažeš bolje nego u Hrvatskoj, bolje nego na Krku. Pa neću to reći, tu smo negdje. Slavljeničkom ambijentu i ugostiteljskim objektima Prijedočanima su se pridružili i gosti iz inostranstva. Zato što je naš narod. To se ne može nigdje naći nego ovdje. Iako proslava u novogodišnjoj noći ostavlja manje novca u kućnom budžetu, razloga za slavlje ima, kažu Prijedočani. Samim tim što smo svi živi, zdravi, veseli, radimo i za mene je to dovoljno. Jeste, skupa je, ali eto to nije često, to je jednom godišnje, tako da se može priuštiti kako slučaju. A dok su jedni slavili, drugi su radili. Budno oko pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, ali i medicinskih radnika, neophodno je i u najluđoj noći. Dok su se jedni brinuli za bezbjednost građana, drugi o njihovom zdravlju, a sve to daleko od onih koje vole. Uglavnom mi ne stižemo da razmišljamo o tome. Teško je svakako bez porodice i bez prijatelja. U toku večeri smo imali više hitnih slučajeva. Fokusiramo se na ono što radimo. Ovaj dan premestimo u neki drugi, da li sutra, da li naredni neki, tako da nadoknadimo taj gubitak. Oni koji su novogodišnju noć proveli radno, utjehu mogu naći misleći na sljedeću platu. Kolika tolika nagrada slijedi. Plaćeno je u skladu sa zakonom, rad prazniku uvijek. I radnici i slavljenici saglasni. Zdravlje, ljubav i sreća zajednička je čestitka koju Prijedočani šalju svim građanima iz novogodišnje noći.